vijesti, a mi idemo dalje s Hrvatskom uživo. Poznati su, vidjeli ste gotovo svi predsjednikovi ljudi. Predsjednik Josipović, koji je od pola noći i službeno preuzeo dužnost, na konferenciji za novinare predstavio je ljude i novi ustroj kabineta. Matko Bušović. Nešto manji tim, kako je istaknuo od onog bivšeg predsjednika Mesića, predstavio je danas na Pantovčaku Ivo Josipović. Na mjesto prvog čovjeka i predstojnika ureda imenovao je Joška Klisovića, karijernom diplomatu koji je posljednje 2 godine proveo na mjestu tajnika Atlantic grupe. Spočitavalo se kumstvo s predsjednikom SDP-a Zoranom Milanovićem. Riječ je dakle o uspješnom diplomati mlađe generacije koji ima iskustva i u organizacijskim i političkim stvarima. Smatram svojim velikim uspjehom da sam gospodina Klisovića oteo od drugih struktura. Glasnogovornica iz kampanje i bivša novinarka Danica Juričić-Spasović zauzet će mjesto pročelnice kabineta. Ona dolazi iz novinarskih redova, radila je jako puno u novinama, radila je na portalima, radila je i studirala i u zemlji i inozemstvu i moram priznati ono što me najviše opredijelilo za izbor gospođe Danice Juričić-Spasović je velika predanost i uspješnost posla koju je radila i u mojoj izbornoj kampanji. Zlatko Gareljić, bivši zamjenik ministra obrane u mandatu Joze Radoša i Željke Antunović, novi je savjetnik za obranu. Čovjek koji je obnašao i dužnost zamjenika ministra i zamjenika ministrice obrane, to je zanimljivo iskustvo, koji ima iskustva upravo sa problematikom obrane, sigurnosti, vojnih pitanja, objavljivao je stručne tekstove na tu tematiku. Trenutačni veleposlanik u Nizozemskoj Joško Paro preuzet će ulogu savjetnika za vanjsku politiku. Prvo zato što ima iskustvo, ima odličnu reputaciju, zaista ima odličnu reputaciju, ja sam osobno se imao prilike uvjeriti u diplomatskim krugovima, a isto tako i u krugovima naše vanjsko-političke službe. Posao savjetnika za nacionalnu sigurnost i dalje će obavljati Saša Perković. Na pitanje novinara na koji način mu je pomogao u kampanji oko problema s paraobavještajnom zajednicom, Josipović kaže da je Perković samo radio svoj posao. Razlog zašto se ga odabre upravo ta profesionalnost jer je svojim angažmanom pokazao kako oni koji se bave poslovima sigurnosti trebaju raditi. Još jedan od Mesićevih kadrova koji ostaje na Pantovčaku je i savjetnik za unutarnju politiku Siniša Tatalović. Riječ je o čovjeku iz akademskih krugova koji je stekao iskustvo i u praktičnom obavljanju dužnosti savjetnika, a bome i u svojoj akademskoj karijeri je radio na način koji se bavi temama od neposredne povezanosti sa poslom za koji je ovog trenutka angažiran. Iako na tom području ima najmanje ovlasti, gospodarstvo će, naglasio je, biti jedno od važnijih pitanja. Formiran je tako i Savjet za gospodarstvo, koji u svom sastavu ima istaknute gospodarstvenike, poput Emila Tedeskija, Ivice Mudrinića i Damira Kuštraka. Profesor na Ekonomskom fakultetu Boris Cota, novi je savjetnik za gospodarstvo. Dakle, riječ je zaista o stručnjaku koji uživa međunarodnu reputaciju. Naglašavam međunarodnu reputaciju jer pitanje gospodarstva i ekonomije je nužno povezano i sa kontaktima u inozemstvu. Odjel za analitiku novosti na Pantovčaku. Pročelnik tog odjela bit će dugogodišnji novinar Drago Pilsel. Na pitanje kako savjetnik za analitiku može biti čovjek koji je u mladosti pokušao zapaliti kino i kamenovao sinagogu, Josipović je odgovorio da se Pilsel promijenio. Gospodinu Pilselu se prigovara i da je radikalni ljevičar i da je radikalni desničar u isto vrijeme. Svi prolazimo neke svoje faze u političkom razvoju, mijenjamo svoje stanovište, ali bih ja istakao da gospodin Pilsel ovdje nije zbog svojih političkih stavova. Zrinka Vrabec-Mojzeš, nova je savjetnica za društvene djelatnosti. Bivšoj šefici Radija 101 na teret se stavlja da je jedna od odgovornih što je ta postaja došla na rub propasti, o čemu govori 19 milijuna kuna duga i pad slušanosti od 30%. Gospođa Zrinka Vrabec je bila u upravi 100 jedinice u vrijeme kad je ona dobro poslovala. Vi znate da ona u vrijeme ove krize nije vodila poslovnu politiku radija, bila je urednica i zbog toga za dug nije odgovorna. Ulogu vanjskog savjetnika za branitelje kao volontersku funkciju preuzeo je vukovarski veteran Predrag Fred Matić.
Također, Josipović će imati i savjet za ratne veterane, u kojem će, kako kaže, sjediti i veterani Drugog svjetskog rata. A u studiju Hrvatske uživo pozdravljam Romana Bolkovića, jednog od najpoznatijih i najboljih poznavatelja političko-novinarske scene u Hrvatskoj. Romano Bolković, novinar, voditelj kultne emisije 2 u 9, suvlasnik OTV-a i danas novinarski aktivan na blogu. Dobar dan, dobrodošli u Hrvatsku uživo. Pozdravljam vas i vaše gledatelje, dobar dan. Bili ste na svim dosadašnjim inauguracijama. Radili ste intervjue s predsjednikom Tuđmanom, predsjednikom Mesićem, predsjednikom Josipovićem. Jučer ste bili na Markovom trgu. Kakav je dojam nakon inauguracije? Morali bi segment po segment, naravno, počevši od predsjednika govora. Mislim da je predsjednikov govor posve uravnotežen. Vidi se da je predsjednik uložio jako puno u pisanje tog govora, tvrdi da ga je pisao sam, što znači da stoji iza svake riječi. Očito da je govor bio napisan, kako je rekao i Ino Bešker, programatski, ne inauguralno, dakle kao stanovita recenzija dosadašnjeg rada predsjednika Josipovića i ove kampanje, ali i rada na pojedinim svojim dužnostima prije nego što je sada stupio na dužnost predsjednika. On jasno da će biti vrlo angažiran, pa je utoliko, kako bi rekao bivši predsjednik Mesić, pobrao gotovo sve resurse, utoliko je možda sam govor Brijezericu predug, ali možda je bolje da je predug pa imamo in extenso jasno program rada predsjednika države odmah na početku, nego da se kasnije pitamo što je predsjednik ima na umu. Za mene taj govor bio uravnotežen, sjajan, napisan upravo onako trezveno i racionalno, kako otprilike kao alegorija nekakve racionalnosti Ivo Josipović fungira u hrvatskoj javnosti, za razliku od svih onih zapurenih predstava o nužnosti bivanja karizmatskim vođom i ne znam već čime. I ono što smo očekivali, to smo i dobili. Ostali aspekti same inauguracije, po mom ukusu ovoga scenografija je zakrivala odviše onu predivnu inscenaciju koja je, dakle, in situ takva kakva jest i atribuira neke temeljne odlike hrvatske državnosti od krova Markove crkve nadalje, ali to su sad, mislim, ovakve efemeride o čemu ne treba govoriti. A kraj, završetak prisege, tako mi Bog pomogao, o tome se puno u javnosti pričalo. Naime, imali smo i predsjednika ateista, po čemu je sad sporno i zbog čega je toliko tema? Sve dok je naš predsjednik je legalist, sve dok je taj dio teksta, naime integralni dio teksta svečane prisege, on ga izgovara. Jasno pitanje kako je ta formulacija u jednoj sekularnoj liberalnoj državi uopće ušla. Znam jako dobro da je ušla sa samovoljnim činom doktora Franje Tuđmana, ali to je prilično složeno. Pitanje to je tradicije, pitanje, mislim, te formulacije koja nije isključivo formulacija koja bi njekala pravo agnostika ili ateista ili nevjerujućih. Ja ne mislim da bi oko toga trebalo dizati toliko puno halabuke. Jasno je da u Ustavu je Hrvatska određena kao sekularna, kao laička država, ali tu ipak treba distingirati laicizam i laičku državu i treba biti itekako u ovom trenutku osjetljiv. Ja mislim da je u ovom trenutku intenziviranje odnosa na relaciji Pantovčak, kako to čemu je pridonio predsjednik Mesić zadnjih godinu dana svoga mandata. Mislim da je predsjednik Josipović htio time uputiti jednu relaksirajuću poruku Kaptolu. Poznati su dakle danas svi predsjednikovi ljudi. Pogledali smo prilog Matka Bušilića, najviše interesa u javnosti izazivaju 3 imena. Dosadašnji savjetnik Saša Perković, Drago Pilsel i Zrinka Vrabec-Mojzeš. Vi ih poznajete, zbog čega je Ivo Josipović izabrao ljude koji su već pri samom imenovanju izazvali mnogo kontroverze? Sa nekim od tih ljudi, zapravo sa svo troje tih nabrojanih ljudi, se moj život ispreplao. Drago Pilsel je po dolasku iz Argentine došao na OTV, zakucao na moja vrata, ispričao svoju biografiju i ja sam mu pružio šansu da radi sjajnu emisiju Medias Res. Kako OTV imao tradiciju tog duhovnog programa, Drago Pilsel se sjajno to uklopio. Vrlo skoro pokazao izuzetan senzibilitet za socijalne teme i ja mislim da Drago Pilsel pravi čovjek na pravom mjestu utoliko što je pokazao nevjerojatnu količinu zrelosti i diskrecije. Ukoliko primjećujete, Drago Pilsel se nigdje preto ne ističe, on je zaista tamo gdje mu je mjesto. Da li će biti isključiv pisac govora ili će asistirati u tome, da ne znam, to je pitanje odnosa predsjednika Republike Drage Pilsela, ali mislim da
pozicija Drage Pilsela zbog njegovog svjetonazora ili njegovih političkih stavova nimalo nije upitna. Na kraju krajeva njegovi politički stavovi, njegov angažman u onoj mjeri u kojoj nije kontroverzan do te mjere koja se već tiče njegovog temperamenta, znate, njegovi su stavovi jedno, njegov temperament drugo. I treba Dragi Pilselu u svakom slučaju stisnuti ruku za mnogo što je u hrvatskoj javnosti inaugurirao, a što se ne gleda baš u ovom trenutku s odobravanjem, prije možda zbog želje da se bilo gdje nađe neka kontroverza, nego da se uistinu nešto prebaci. To se moglo i očekivati, da će se tražiti. Naravno, zato što u Hrvatskoj se malo toga što događa, pa je, mislim, senzacionalno. Znate kak je ona formulacija, nekad je kad pas vede čovjeka, nego kad čovjek pojede psa. Mislim, sad se traži, mislim, pod svaku cijenu nekakva senzacija, mislim da možemo dalje. Možemo, recimo, Saša Perković je stručan čovjek koji je izuzetno blizak suradnik Tomislava Karamarka, kako cijela ta mreža ide do Buljevića, tako dalje, mislim da u ovom trenutku nema govora da bi se trebalo razgovarati o stručnosti i ingerencijama Saše Perkovića. Čovjek kontinuitet. Dobro, ali njegova uloga u predizbornoj kampanji čini mi se postaje sad više ja mislim da tražimo skandal gdje ga nema. Saša Perković je djelovao kao i u aferi Zagorec u okviru institucija, samo zbog toga što se neki ljudi boje za svoje imetke, svoje biografije, svoje sudbine. Saši Petkoviću se nabaci što i kapacitira ga se preko svake mjere i ja mislim da ovdje trebamo poštovati volju predsjednika Josipovića da se u tom resoru uspostavi kontinuitet koji u Hrvatskoj inače nema. Vi podržavate taj njegov izbor, a Zrinke Vrabec-Možeš hoće li biti zadužena za odnose s medijima? Ako Zrinka Vrabec-Možeš bude radila na društvenim pitanjima i ukoliko bude komunicirala sa vladom, da će biti jedna pjesma, ako bude radila sa medijima druga. Ja se nadam, a jučer sam razgovarao sa predsjednikom države, to je Republike Hrvatske, da će Zrinka Vrabec, koja je vrlo prodana i sposobna djevojka, svu tu svoju prodornost na najbolji način iskoristiti pomažući predsjedniku u komunikaciji sa vladom RH i unutar širokog segmenta društvenih djelatnosti. Znate, to je pitanje karaktera. Moj dobar poznanik i vaš kolega sa HTV-a Boro Vučković je radio to isto, pa je to radio jako diskretno. Pitanje je kako će to raditi Zrinka koji je sasvim drugačiji temperament. Za vrijeme Franje Tuđmana predstojnici ureda Hrvoje Šarinić, Ivo Sanader, Jure Radić, Ivica Kostović bili su vrlo utjecajni. Kako će to biti danas? Što kažete na taj predsjednik dozvoli. Predsjednik Mesić je to radio fenomenalno i ja savjetujem predsjednika Republike Ivo Josipoviću, ukoliko smije biti do te mjere bezobrazan, ovako javno. Privatno bih mogao reći da to često predsjednik dopušta zato što je čovjek koji je izuzetno racionalan pa želi čuti svaki razuman savjet, da postupa kao i predsjednik Mesić. Naime, predsjednik Mesić je bio protagonist tih javnih istupa, a savjetnici su nastupali onda kada je to bilo neophodno. Politika nije showbiz, iako je posredovan medijima. Ja sam tu, ako mogu kazati, jedan od onih koji drži koji to najbolje znam, jer sam u ovom vašem mediju preko 20 godina, ali govor medija i govor televizije nije isključiv i nestrpljiv govor politike. Tako da Ivo Josipović će dobro učiniti ukoliko jasno odredi mjesto, zato ja toliko hvalim Pilsela primjerice. Vrlo jasno je formatiran, da li on to samo učinili Josipović, to je druga stvar, ali ako će tako biti formatirana i Zrinka Možeš-Vrabec i ostali Tatalović se tako vladaju cijeli jedan mandat, ili koliko Saša Perković po prirodi posla može da bude diskretan. Dakle, znate, oni koji trebaju, to su PR, službe i ostali, neka budu javnosti, ali ostavimo, pustimo da rade, mislim, u tišini. Svoj savjetnički posao u tišini. Za kraj, kratko, kako vidite? Ostao samo jedan dodatak, pazite, sve ovo je na neki način ne strada. Samo predsjednik ima legitimitet. Pitanje savjetnika nije političko pitanje. To je pitanje njegove, mislim, kako da kažem, ovo što je napravio danas predsjednik Josipović, to je jedan prekrasan presedan u hrvatskoj političkoj praksi. On se izložio javnosti, obrazložio je svoje kriterije, ima nevjerojatnu nesreću. Recimo moramo spomenuti našeg dragog Marka, sad ne mislim našeg u smislu da se ja Stafa, nego on nam je kolega. Imao je, mislim, tu nesreću da mu se to dogodi upravo u ovom času i mislim da se Ivo Josipović vlada čak i u tom slučaju izuzetno odgovorno i krajnje načelno. Dobro, hvala vam lijepo Romano na ovom razgovoru i dođite nam opet u Hrvatsku uživo. Hoću, hvala lijepo.